Dobar dan, moje ime je Zoran Komarić i kandidat sam za Hrvatski sabor. Iz Hrvatske stranke Reda sam, iz Osječko-baranjske županije i Virovitičko-podravske. Ovaj prizor koji za mene vidite je prizor naše današnje Hrvatske. Hrvatske koja je nakon 1991. godine krenula u izgradnju, no iz nekog razloga ta izgradnja je stala. Upravo kao što je stala izgradnja ove zgrade u kojoj možemo vidjeti ponekog čovjeka i to je sve. Isto tako i stala izgradnja naše zemlje. No međutim, razlog tog zaustavljanja izgradnje je to što smo vodili krivu politiku svih 20 i nešto godina. Zato vas danas, dragi građani i sugrađanke, pozivam da izađete 11.9.2016. ove godine na izbore i da glasate za one koji mogu i koji hoće promijeniti ovu zemlju i izgraditi je. Hrvatska stranka Reda, 10. na listi, moje ime je Zoran Komarić, glasajte za nas. I vjerujte mi, nećete pogriješiti. Ugodan dan želim.